Poštovane i drage sugrađanke i sugrađani, ja sam Davorko Vidović, predsjednik sam jedne od najmlađih političkih stranaka, stranke Socijaldemokrati. Izlazimo u svim izbornim jedinicama, ja predstavljam ovdje prvu izbornu jedinicu u kojoj nas podupiru i naši partneri i Saveza Naša Hrvatska, a to su Hrvatski laburisti, Stranka rada, to su Demokrati, to je PGS, to je stranka Platforma Sjever župana Matije Posavca i IDS. Dakle, riječ je o strankama koje su se okupile oko jednog suvislog, smislenoga i ozbiljnog programa koji Hrvatskoj nudi alternativu za sve ono što smo proživljavali i doživljavali u proteklih 30 i nešto godina, ali i suprotno onome što se u ovoj krici, buki i bijesu isporučuje, vidimo u danima kampanje koji su iza nas. Ono što nudimo Hrvatskoj je odgovornost, ozbiljnost i dostojanstvo. Mi mislimo da hrvatska politika iz poštovanja prema svojim građanima, iz poštovanja prema potencijalima koje ova zemlja ima, da je dužna učiniti sve, i mi političari dužni smo učiniti sve, da predstavimo građanima naše vizije ove zemlje za koju ja vjerujem da može biti neusporedivo uspješnija u svim segmentima nego što je to danas. Živimo u društvu koje je, nažalost, u velikoj mjeri obilježeno klijentelizmom. To znači prisvajanjem svih institucija, svih javnih ustanova, javnih poduzeća od strane pripadnika jedne političke stranke. To je najbolji ili najgori način da se zaustave, onemoguće i spriječe svi oni pošteni, radišni, vrijedni i pametni ljudi koje ova zemlja ima da ovu zemlju učine prosperitetnom, baš onako kako mi to zaslužujemo. Naš politički program je program promjena. Mi želimo radikalne promjene, velike, ozbiljne promjene, ali ne priželjkujemo nikakve revolucije, nama ne trebaju nikakve treće republike, nama treba Republika Hrvatska, naša Hrvatska, koju ćemo izgraditi vlastitim snagama tako da ćemo oporaviti gospodarstvo koje se urušava 30 godina, ništa se ne proizvodi više u zemlji. Živimo uglavnom od turizma, od mora. Mi moramo osmisliti ozbiljnu strategiju kako ćemo se razvijati u idućih 30 godina. Mi moramo osmisliti kako ćemo vratiti naše ljude koji su otišli iz Hrvatske, 400 tisuća mladih, obrazovanih, najsposobnijih ljudi, kako ćemo zadržati ove koji su ovdje. A to možemo tako da gradimo jedno pravedno, pametno, pošteno društvo. Mi to možemo učiniti tako da osiguramo da plaće u Hrvatskoj rastu i mi to nudimo u našem programu i iznad rasta produktivnosti, barem u iduće 2-3 godine. Mi to možemo učiniti i tako što ćemo osigurati da mladi ljudi lakše dođu do prve nekretnine. Recimo, tako da ih se oslobodi PDV-a, pa će taj stan biti 25% jeftiniji ili porez na promet ako se kupuje neka stara nekretnina. Mi to možemo učiniti tako da osiguramo servise za mlade obitelji, da osiguramo vrtićko mjesto za svako dijete, da taj vrtić, možda ne u ovom mandatu, ali uskoro bude i besplatan, kao što mislimo da mora biti besplatno fakultetsko obrazovanje. Nudimo također i da osnovna škola bude 9. Obrazovanje je silno važno. Mi u našem programu kao nultu politiku tražimo odmah uspostavu svih mogućih mehanizama da se korupcija istjera iz ovoga društva. Po najkonzervativnijim procjenama korupcija nam je odnijela ili tuđi džepovi su se napunili sa 3 godišnja proračuna. Zamislite koliko je mirovina nestalo u privatnim džepovima. Zamislite koliko se ljudi voza u autima od 100-200 tisuća eura, ne plaćaju poreze na to, kupuju jahte. Želimo osloboditi rad velikog poreznog pritiska, a luksuz i sve ono što ne spada u normalne prihode, što je ekstra profit, treba oporezovati. To je naša porezna politika. Isto tako želimo u sve sfere, prije svega u sfere rada, obiteljskog života, otvoriti prostore za puno iskazivanje potencijala naših ljudi za život lijep u ovoj našoj prekrasnoj Hrvatskoj. Naša zemlja za naše ljude
To je vizija naše Hrvatske u kojoj ćemo se osjećati dobro i u koju će i drugi htjeti.